Parlamentarni izbori. Domovinski pokret vraća odgovornost u politiku i okuplja sve domoljubne snage u Hrvatskoj i dijaspori s ciljem iskorištavanja potencijala kojima Republika Hrvatska raspolaže, a u svrhu prosperiteta hrvatskog naroda i države. Vrijednosti koje promičemo i zastupamo su hrvatski nacionalni interesi i domoljublje, jednakost građana pred zakonom i tijelima državne uprave i samouprave, poštivanje i zaštita tradicionalnih obiteljskih vrijednosti i zaštita života od začeća, sloboda vjeroispovijesti i pravo na javno svjedočenje vlastite vjere, promicanje nacionalnog ponosa, zaštita privatnog vlasništva i slobodnog poduzetništva, zaštita prirode i biološke raznolikosti, poštivanje prava građana na slobodu izražavanja mišljenja i uvjerenja, protiv smo zabranjenih tema i propisanih istina i zalažemo se za jednak odnos prema svim totalitarnim režimima, ali jednako tako se zalažemo za Europsku uniju kao konfederalnu zajednicu suverenih država, a ne kao nadnacionalnu, federalnu i u perspektivi unitarnu državu. Našim biračima jamčimo da nećemo dopustiti ponavljanje zastrašujućih primjera krađe referendumskih inicijativa kao što se dogodilo u 9. mandatu saziva Sabora. Smatramo da je opća demografska kriza koja pogađa Hrvatsku državu najveća prijetnja hrvatskoj budućnosti. Stoga ćemo sve svoje snage usmjeriti ka demografskoj revitalizaciji opustošenih područja i to stvaranjem modela koji će osigurati dostojan život hrvatskom čovjeku na način da pravedno bude vrednovan njegov rad i njegov proizvod, a ne kao do sada da ti proizvodi budu izvrgnuti manipulacijama raznih interesnih skupina. Naš slogan u ovoj kampanji je Zato što svoje volimo i upravo iz tog razloga smatramo da kao država moramo definirati, a potom i štititi strateške grane proizvodnje od poljoprivrede, odnosno cilja samodostatnosti u proizvodnji hrane, preko postavljanja zdravih temelja drvne industrije u Republici Hrvatskoj, koja je do sad funkcionirala po modelu sječe hrvatskih šuma, a zatim otvaranja radnih mjesta u inozemstvu koja su egzistirala na temelju hrvatskog drveta i hrvatske sirovine, pa sve do strateških tvornica poput Imunološkog zavoda ili pak daljnjeg razvoja vlastitog programa proizvodnje oružja, plovila i borbenih vozila za potrebe hrvatske vojske i jačanja gospodarskih i izvoznih potencijala. Zalagat ćemo se za smanjenje poreza i parafiskalnih nameta, kao i za smanjenje represije poreznog sustava i državnog inspektorata prema građanima, gospodarstvu i poduzetništvu, te za povećanje njihove savjetodavne uloge. Jednako tako za slobodu znanstvenog, istraživačkog i izumiteljskog rada, ali i za njegovo jače uključivanje u svekoliki tehnološki, ekonomski i društveni razvoj. Za puno učinkovitiju državnu upravu, a to podrazumijeva decentralizaciju i značajno smanjenje broja ministarstava, reformu i teritorijalni preustroj javne uprave, te ostvarenje ekonomski održivog sustava koji pridonosi načelima dobre vladavine. Zato što svoje volimo, zalažemo se i za izmjenu izbornog zakonodavstva, koja podrazumijeva izmjenu granica izbornih jedinica i broja preferencijalnih zastupnika, ali i uvođenje elektroničkog glasovanja kao i zabranu pretrčavanja žetončića u Hrvatskom saboru. Zato što volimo svoj narod, imamo u njega i povjerenje i stoga ćemo se zalagati za afirmaciju i olakšavanje provedbe referenduma, odnosno referendumskih inicijativa, kao neotuđive izborne volje naroda. Zalagat ćemo se i za promjenu načina izbora glavnog državnog odvjetnika kao i rada i ustroja državnog odvjetništva i to kroz osnivanje odjela za ratne zločine, snažniju zaštitu blokiranih građana i nemilosrdnu i učinkovitu borbu
protiv rak rane našeg društva, a to je korupcija. Zato što svoje volimo, zalagat ćemo se za cjelovitije uključivanje hrvatskog iseljeništva u gospodarski, kulturni i svekoliki drugi razvoj Hrvatske države. Parlamentarni izbori.